Dobrodošli na kanal Životna sila. Zelje. Možda ste vidjeli kako ljudi pored puta beru neku zelenu biljku. Najčešće je reč o zelju. Često podcenjeno, zelje je moćan izvor osnovnih hranjivih sastojaka. Moćnije je čak od spanaća, kelja i zelene salate, koji se smatraju jednim od najzdravijih listnatih povrća. Zelje je veoma bogato vitaminima, mineralima, kalijumom, magnezijumom, kalcijumom i gvožđem, proteinima i zdravim ugljenim hidratima. U isto vrijeme nema masti. Sve ovo omogućava da se zelje lako vari i apsorbuje. Preporučuje se u liječenju različitih tegoba, kao i u veganskoj i vegetarijanskoj ishrani, kao zamjena za meso. Zelje pomaže u liječenju dermatoloških i hematoloških poremećaja. Također se preporučuje u slučajevima dijabetesa i reumatizma, tuberkuloze, čira, kašlja, anemije, srčane neuroze i poremećaja krvotoka. I posljednje, ali ne najmanje važno, ova biljka pomaže u procesu mršavljenja i detoksikacije. Zelje je najbolje konzumirati sirovo, jer prilikom kuvanja gubi svoje moćne hranljive sastojke. Možete ga staviti u smuti ili u salati zajedno sa zelenom salatom. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe.